Jesi li udana? Upitala sam je. Pomislila sam kako je to prikladno pitanje, uzimajući obzir da se žene u Mauritaniji udaju s 12. Nisam, inšala, odgovorila je proljevajući čajak u čaša. Nisam znala je li nespretna ili to radi namjerno. Kao da nije primjećivala tekućinu razlijevenu po metalnoj podlozi, nastavila je nezainteresirano puniti čaše. Mama mi je umrla dok sam bila mala, pa moram brinuti o tati i bratu. Imam jako puno posla. Smiješala se dok je pričala, a ton njezina glasa nije odavao promjenu emocija. Žao mi je, rekla sam. Bog je tako htio. A ti? Upitala me i dalje promašujući čaše. Nija nisam udana. Imam 24 godine. Odgovorila sam kao da je jedno uz drugo vezano. Udaja i godine. I ja imam 24, dodala je. Eto vidiš, generacija. Nisam znala što bi drugo rekla. Da, odgovorila je tiho, s nekom nježnošću u glasu. A dućan, prodaš li što? Upitala sam je osvrćući se oko sebe. Ne, otkad su ukinuli let iz Pariza Zatar, nema gostiju. Prije je bilo puno više ljudi. Rekla je i dodala mi staklenu čašicu. Ali ipak dolaziš tu. Svaki dan. Sjedim i čekam, jer nikad ne znaš hoće li se baš taj dan netko pojaviti. Prije je bilo drugačije. Stalno su dolazili turisti, kupovali su naše stvari i nama donosili svoje. Više ne. Vi ste sada jedini. Dok je govorila, slušala sam i ozbiljne izraza lica, s poštovanjem i brigom, kako bih iskazala svoje razumijevanje. Ali Fatima kao da nije pričala o istim stvarima koje sam ja od nje čula. Smiješila se i toplo izgovarala riječi poput neke uspavanke. Pomislila sam tada, kako je moguće da su u našim dvijema glavama iste stvari potpuno drugačije definirane. Došla sam k njoj posjedujući toliko od toga, a na trenutak sam poželjela ukrasti sve njezino. Jer nijedna moja sloboda nije bila čišća od svakog njezinog ograničenja.